jaca i već izrasta u jednu malu, dobru slikaricu. To je divina. Eto, u 74. godini života ovdje, pa prije toga, Ivan Bežanac je u pokojnom slikara Slavka Živkovića, u pokojnom slikara i grafičara, ovdje je imao izložbu 2002. godine, mislim da je to bilo. Dakle, Bežanac je izašao sa svojim crtežima, ugljeno na papiru, pa Slavko Živković sa svojim slikama, odnosno svojim poznatim procesima. Eto, sad se opet vidimo na samostalnoj izložbi, dakle, 14 godina poslije. Inače, Križanac je tako, reklo bi se, samozatajna osoba i ja ću ga kasnije pitati zašto nije bilo češće nekih njegovih izložaba, ne samo ovdje u ovom prostoru, nego uopće. U Hrvatskoj mislim da je on to itekako zaslužio, iako kaže da je samo solidan dan Zagrebačke akademije. Ja se s tim ne slažem da je to samo tako. A pokušao ću sad i objasniti zašto se ne slažemo s tim. Ovaj kraj, za oni koji znaju, koji su iz ovog kraja, obiluje slikarima, poznatim kiparima i u prošlosti i danas i velikim i značajnim književnicima. Ali, obzirom na broj stanovnika, ovo je zaista jedna vrsta čuda gdje se toliko stvorili našto kipara i slikara, više slikara u jednom prostoru. Pa spomenimo samo neke, jer od njih ovdje ili su rođeni ili su se ovdje zadržali duže vrijeme. Slavko Kopač, kipara Vanja Radoš, Branko Dužić je ovdje često bio, Ivan Domac i mnogi drugi. I slikari i slikarice. Što se Križanca tiče, sada ovdje on je nešto mlađi kipar od Antuna Babića i nešto stariji kipar od Dejana Durakovića koji se meni osobno ispričao što ne može doći na ovu izložbu i nešto zato što ima posla oko vinkovačkih pjesmi. Križanca poznajemo kao jednog energičnog jednog čovjeka, vrlo eksplozivnog, a takav je i u crtežu, on kad uzme ugalj i doslovno je komad papira i onda tu nastane grebanje, to pršće na sve strane. To je jedan neviđeni energizam i mogu vam reći da fizionomija i osnovne karakteristike dijela vrlo brzo nastaje. Da li je to u pitanju, recimo, ulje, pist, ili je to ugalj, ili je to glina, da vrlo brzo on me balira i ja sam imao čast uopće biti njegovom ateljeru i gledati kako stvara. Kad smo radili Božidara Kopića, prijedlog za reljev Božidara Kopića koji će biti ovdje izliven i prevodit u bronci, imate dolje izloženo u prizemlju, to je pravi profesor Božidar Kopić, osnivačove galerije 1966. godine. Još jednom ponovit ovo je izložba portreta u različitim kiparskim tehnikama. Tu je plitki reljef medalje u pitanju, pa visoki reljef, pa onda imamo i punu plastiku ovdje. Konačno imamo i slike, evo imamo tri cvijeća, a sve ostalo su portreti. To su portreti glavnom ovih ljudi, ali ima ljudi iz kulturnog i javnog političkog života, nešto presječnika. Ovdje i predsjedničke portreta. Imamo ovdje jedno sirotinsko jutro gdje majka dovi dijete. To je jedna socijalna tematika koja pogađa onako u srcu onoga koji gleda. Jer te oči su ukraste u materine, ona je puna brige kako će proživjeti dan. I taj reljef se zove, jer uvisuje na Turcu, ovdje u Provci, sirotinsko jutro. A ja bih sad možda njega nešto pripitao, nešto je kako to da je, kako to da ste imali malo nekih samostalnih velikih izložbi i značajnijih u životu? Šta je u tom? U čemu je stvar?
jedan veliki problem, koliko li radi. Da li je to svi oni koji se bave likonošću, metonošću, kadovišću, lijevo, desno, to je negdje što se to ne mijenja. To je negdje kao neko statično vrijeme, da je kao nešto, da se neko ruga. Da ti moraš doći kod nekoga tamo prijatnika koji vodi neku zaleve ili neki muzej pa sveć pre njega i nekoga, nekoga gradnoga krčara da ti on organizira izložbu. Pa šta se rodio ovo? Šta se rodio? Šta ti krvec? Nego ti, ako on tebe treba i neka te draga, ko hoće ići gledat tu u vodiče i platiti, pa neka gledat. Tako, ko će gledat križanca neka, neka te se napravi uvjeti pa će on napravi silu. Ja moram se zahvaliti jednome ravnatelju i ovome ljeve, on je sad vrlo govor, kada sam ja umro, onda, čekaj da još su to zaboravio, svim ovim ljudima koji su se brinuli način kako da se čuvaju neku gromču, lobiju gromču, neki trže, lijevo, desno, tako da je to jedan zbir vremena, jedan zbir vremena i ljudi i svima sam zahvalan, jednoga babića, jednoga pokojića, jednoga sveru, jedno i posebno ljudi koji, mali ljudi koji su već nešto morali. Nije uvijek bilo lako naći lovu struju, nije lako bilo kruvat bilo naći, bilo šta. Vremena su vrlo, vrlo opora, surova, naprosto ponekad bez nadržana. Znači, treba odati uspravno kroz život. Uspravno kroz život. Jer život je, kako ja to vam objasnim, a nema tu brdaj, samo ispredi se i najvo. A ove priče o boljoj sutrašnjosti, kako ćemo živjeti u raju, kako ćemo ovo, kako ćemo daje, marne, belaje. Nego vi razite, budite. Pa ja sam ponosan što se gradi grada Vinkovci. Što ja vam ne mogu kada zašto, nema objašnjenja. To je grad u Dokolima, ali oni su živjeli i tvarni pretjeli ovaj grad. Ne samo u Vinkovcu, ne bi ovo. To je grad glumaca, to je grad pjesnika, to je grad umjetnika, slikara, kipara. Da je rad toga šta u Vinkovcima nema. Mi smo pojam pojmova. Osijek je za nas provincija, mogu se ne ljudi hoće. Ali mi smo tu gdje jesmo. I živimo u jednom, Mi ne možemo, mi ne želimo prepoznati šta nam treba. Mi uglavnom gledamo ono što nam ne treba. I tako je zahna u zahni. Jeftino stanarenje, ljudi čine grad, a ljudi neće da čine grad. Nego ovako nešto, počnu pa na pola puta, ovako tamo, a ja bi su ovdje došao da ja zavlja građane Vinkovaca i da nešto pričam. Ja sam ovdje došao, što se nam lijepe i jeseni, kad jeseno jeseni. A te kad jeseno jeseni, pa to sve šuti, pa sve žuti, pa gore, pa dole. A onda dođu vam ljudi sa strane, pa se vesele našinjeti. To je jedno tkanja života. Jedan razlog da se živi, jedan razlog da nešto iz svog života utapate u Vinkovci život, a nama Vinkovci nešto daju, pa da ljudi sa srećom nekom mogu da se nešto lijepo doživili, a mi u gradu da smatramo da nešto lijepo imamo. E to je svrgave moje, evo, me ništa više ne kura.